Ovaj ovdje objekt koji se iz daljine čini da je to neka starinska gradnja, nekakva nastamba, jednostavna, malena. Ovo je u stvari trafostanica i kad se priđe malo bliže vidi se da ovi zidovi od kamena uopće nisu kamen, već da je to pravo remek djelo koje je oslikao jedan vrhunski majstor sa airbrushom. Inače ova lokacija se nalazi u Tribunju kod Šibenika, pa pogledajmo izbliza kako to izgleda. Stvar prvo iz daljine, a onda izbliza. Znači vrata sa kračunom, starinska drvena, kao uopće nemaju kračun. Znači to oslikano. Trafostanica Tribunj, neki broj. Jako lijepo uređen balkon. Nisam siguran je li pravo ovo cvijeće ili plastično. Prozori su pravi, a ovo da li su prozori ili samo oslikana panelka, to ne mogu reći. Vjerovatno su možda bila vrata, umjesto stakla su stavili panelku pa je oslikano u crno. I na ovoj ovamo strani isto, znači postoje kao vrata i prozori koji uopće nisu pravi, nema prijelaza, nema kračuna. U stvari isprika, na ovo ima kračun, ali su ovi držači ocrtani. A što mogu reći nego pravo pravcato remek djelo, jer ova vrata gori nisu vrata, ovo isto ocrtano. Ako koga zanima ime umjetnika koji je ovo oslikao, može se javiti na ovaj broj telefona, dobit će Damira Trokića. A može ga se naći na Facebooku, samo treba utipkati Airbrush Damir. A ovo što vidimo su fotografije tog istoga objekta, malo detaljnije. A idemo sad na jednu lokaciju, drugu, gdje je oslikao jedan ravni zid koji izgleda kao da je optočen kamenom. Dosta detalja se tu ubacilo, uključujući ovo bilje koje kao da raste iz zida. Stvarno sam impresioniran kako ovo dobro izvedeno, detaljno, a iz daljine izgleda baš kao pravi. Evo, ovo se još vidi pridno, ovo sa strane, a ovo lijevo susjedov zid je od pravog kamena. Sve u svemu rad majstora. Njegovih radova se može vidjeti ako krenemo prema Murteru i Betini. Također su oslikane trafostanice koje su dobile stvarno šarmantan izgled, dok neke još čekaju da se odluče za takav zahvat.